U Krapini je održana konferencija za novinare na kojoj su predsjednik županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-zagorske županije Žarko Tušek i državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Mario Antonić predstavili potpore vlade za očuvanje radnih mjesta u okviru COVID-19 zdravstvene i ekonomske krize. Jedna vlada nije pokazala ovakvu snagu i kompetenciju nositi se sa izazovima ovakve zdravstvene i ovakve ekonomske krize koja je iza nas. Da bismo to mogli učiniti, potrebno je bilo veliko znanje i velika politička i državnička odgovornost. Prije svega, vodeći se načelima humanizma i kršćanske solidarnosti, učinili smo sve kako bismo u ovoj pandemiji zaštitili one koji su bili neugroženiji, prije svega naše najstarije, naše djedove, naše bake, naše očeve i naše obitelji. Posebno je naglašena briga vlade za mala i srednja poduzeća koja predstavljaju kralježnicu hrvatskog gospodarstva. Znamo da više od 99% poslovnih subjekata u Hrvatskoj su mala i srednja poduzeća, pa tako sa ponosom možemo reći da su u protekle 4 godine kroz programe Vlade Republike Hrvatske potaknuti investicijski projekti u vrijednosti preko 300 milijuna kuna sa bespovratnim sredstvima u rangu nešto više od 100 milijuna kuna. Želimo napomenuti također da je kroz politiku aktivnih mjera zapošljavanja isplaćeno više od 126 milijuna kuna i da ti programi idu dalje. Na konferenciji istaknuto je kako je ugovoreno više od 484 milijuna kuna za različite mjere ruralnog razvoja. Općina Radoboj, kao i Varaždinska županija, jedna je od vodećih po iskorištenosti sredstava Europske unije. Zajednički ciljevi, usmjereni razvoju lokalnih sredina, potaknuli su načelnik Anđelka Topolovca i župana Varaždinske županije Radimira Čačića na izlazak na izbore. Smatramo da je definitivno sazrelo vrijeme i došlo vrijeme da u Zagorje dobije jednu ozbiljnu političku platformu koja bude ono kada su reformisti u Varaždinskoj županiji, znači platforma koja štiti interes, politički interes regije iz koje dolaze, a primjer reformista je stvarno očit i hvale vrijedan. Temeljni interesi sjevera Hrvatske jednaki su interesima ove zemlje, istaknuje Čačić. Osnovni, temeljni interesi ljudi na sjeveru, govorim općenito, po definiciji su interesi ove zemlje. To je rat, sposobnost da se brineš za sebe, svoju obitelj, da doprinosiš društvu, da ne očekuješ da će društvo davati tebi, ali nadaš se da ćeš biti pod manjim poreznim pritiskom i da se manje očekivati da ti daješ, da bi mogao uspješnije raditi. Dakle, to je nešto što nije standard, nažalost, u ovoj zemlji. To je iznimka, a trebalo bi biti standard. Na konferenciji je otkriveno kako platforma Srcem za Zagorje cilja 2 mandata na nadolazećim izborima. Već tradicionalno, 13. lipnja u Bobovcu će se proslaviti Dan zaštitnika mjesta Svetog Antuna Padovanskog. Održat će se misno slavlje u 16 sati, u 18 sati, pardon, u Bobovcu kod kapelice Svetog Antuna. Misa će biti na otvorenom uz pratnju puhačkog orkestra Rozga i sa pratnjom crkvenog zbora. Ovom prilikom evo zahvaljujem se gospodinu Horvat Franji koji nam ustupi svoje mjesto gdje možemo biti zaštićeni od sunca i kiše jer je natkriveno, tako da možemo bez problema slaviti misno slavlje. Na proslavu su pozvani svi koji žele doći, a to se ne odnosi samo na mještane Bobovca. I svi su dobrodošli, svima su vrata širom otvorena, tako da tko god želi može doći ovoga u subotu, znači 13. lipnja u 18 sati na svetu misu, a nakon svete mise u 18.45 dobrovoljno vatrogasno društvo Bobovec će prikazati jednu pokaznu vatrogasnu vježbu, a nakon toga slijedi jedomjenak. Proslavu organiziraju mjesni odbor Bobovec i DVD Bobovec, čija pokazna vježba postaje neizostavni dio ovog slavlja.